Jeste li se ikada osjećali preopterećeno obavezama, kao da stalno trčite za vremenom, ali nikada ne stižete do cilja? Dobrodošli u svijet esencijalizma, koncepta koji će vam pomoći da se oslobodite nepotrebnih distrakcija i usmjerite na ono što je zaista važno. Knjiga Esencijalizam, disciplinirana potraga za manjim Grega McKeowna, otkriva kako eliminirati suvišno i živjeti smisleniji, produktivniji život. U ovom videu ćete saznati ključne principe ove knjige i naučiti kako donijeti bolje odluke u poslu i privatnom životu. Ako volite sadržaje koji vam pomažu da rastete, lajkajte ovaj video, podijelite ga s prijateljima i pretplatite se na naš kanal. Svaki tjedan donosimo vam sažetke svjetskih bestsellera u manje od 20 minuta. Što je esencijalizam? Esencijalizam nije samo metoda rada, to je način razmišljanja. Esencijalizam je više od metode. To je filozofija života u kojoj se odbacuju suvišne obaveze i fokusira na ono što je zaista važno. U današnjem svijetu, gdje su ljudi preplavljeni obavezama, esencijalizam pruža alat za vraćanje kontrole. Kroz esencijalizam učimo vidjeti širu sliku. Umjesto da automatski prihvaćamo svaku priliku, McKeown nas potiče da zastanemo, promislimo i postavimo jednostavno pitanje. Je li ovo zaista važno? Prakticiranje esencijalizma omogućava vam da se oslobodite osjećaja obveze prema svemu što vam dolazi na put. To ne znači biti lijen ili neodgovoran, već odabrati ono što donosi najveću vrijednost vama i ljudima oko vas. Esencijalizam je umjetnost usklađivanja vaših aktivnosti s vašim pravim prioritetima. Greg McKeown objašnjava da većina ljudi griješi jer smatra sve podjednako važnim. No, ključ uspjeha leži u prepoznavanju nekoliko bitnih elemenata koji donose najveći utjecaj. Esencijalizam nas podsjeća na pravilo, manje ali bolje. Ova jednostavna rečenica nas usmjerava na to kako smanjiti kompleksnost života i povećati njegovu kvalitetu. Esencijalizam nije jednostavan put, ali donosi nevjerojatne rezultate kada se jednom usvoji. Svrha nije raditi više, nego raditi ono što donosi stvarnu vrijednost. Umjesto da pokušavate napraviti sve i zadovoljiti sve, esencijalizam vas uči kako se fokusirati na nekoliko ključnih stvari koje donose najveći utjecaj. Greg McKeown naglašava da je manje više pravilo koje vodi do veće jasnoće, uspjeha i zadovoljstva. Osnovna premisa: ako sve smatramo važnim, ništa neće biti važno. Ključ je u prepoznavanju onog što je esencijalno i odbacivanju svega ostalog. Ključni principi esencijalizma. Odabir. Usmjerite svoju energiju na ono bitno. Esencijalizam započinje svjesnim odabirom. Prvi korak u esencijalizmu je prepoznavanje da imate izbor. Možete birati gdje ćete usmjeriti svoje vrijeme, pažnju i energiju. Ovo nije samo osobna sloboda, već i odgovornost. Naučiti reći ne stvarima koje vas ne približavaju vašim ciljevima ključni je korak. Esencijalizam počinje razumijevanjem da ste vi arhitekt svog života. McKeown nas podsjeća da živimo u kulturi preopterećenosti, gdje je teško reći ne. Međutim, svaki ne koji kažete stvarima koje vas nema vašim ciljevima, otvara vrata za da stvarima koje to čine. Pravi izazov je osvijestiti da svaki izbor ima posljedice. Na primjer, ako prihvatite previše društvenih obaveza, možda ćete zanemariti vlastito zdravlje. McKeown predlaže da razmišljate dugoročno. Birajte ono što vam donosi najviše radosti i koristi, čak i ako je u trenutku neugodno odbiti nešto drugo. McKeown nas uči da su kompromisi neizbježni. Ako pokušavate zadovoljiti sve, na kraju nećete zadovoljiti nikoga, uključujući i sebe. Fokusiranjem na bitno oslobađate prostor za ono što zaista ima značaj u vašem životu. Morate naučiti reći ne stvarima koje vas udaljavaju od vaših ciljeva. Prestanite se osjećati obvezni ugoditi svima. Vaše vrijeme i energija su ograničeni resursi, koristite ih mudro. Ako ne odlučite kako ćete koristiti svoje vrijeme, netko drugi će to učiniti za vas. Kako biste postali esencijalist, trebate razviti naviku introspekcije. Ovo znači redovito postavljati sebi pitanja poput: McKeown predlaže stvaranje prostora za razmišljanje. To može biti vrijeme provedeno u tišini, šetnja prirodom ili vođenje dnevnika. Kroz istraživanje, učite prepoznavati svoje prave vrijednosti i eliminirati lažne prioritete koji vas samo opterećuju. McKeown naglašava važnost dubinske analize prije donošenja odluka. Ovo podrazumijeva odvajanje vremena za promišljanje i postavljanje ključnih pitanja.
poput kroz istraživanje svojih vrijednosti i ciljeva možete jasno definirati što je esencijalno. Kada prepoznate ono što vas zaista pokreće, vaš fokus postaje oštriji, a vaši rezultati značajniji. Istraživanje, prepoznajte što je zaista važno. McKeown predlaže da uzmete vrijeme za razmišljanje. Postavite si pitanja poput što želim postići? Koje aktivnosti mi donose najveću vrijednost? Ključ je u dubinskoj analizi kako biste razlikovali bitno od nebitnog. Eliminacija. Odbacite ono što vas opterećuje. Eliminacija je srž esencijalizma. McKeown savjetuje da s poštovanjem, ali odlučno, odbacite sve ono što nije u skladu s vašim ciljevima. Odbijanje nepotrebnih zahtjeva oslobađa prostor za ono što je važno. Jedan od najvažnijih aspekata esencijalizma je hrabrost da kažete ne. McKeown sugerira da svaku priliku ili zadatak procijenite kroz prizmu svojih najvažnijih ciljeva. Ako nešto nije u skladu s vašim prioritetima, odbijte to. Često mislimo da će odbijanje povrijediti druge, ali McKeown objašnjava da je prava šteta u tome da dopustimo da naš život vode tuđe želje. Eliminacija nepotrebnog nije sebičnost, to je čin samopouzdanja i usmjerenosti. Naučite reći ne s poštovanjem, ali odlučno. McKeown nudi strategije kako odbiti nepotrebne zadatke ili zahtjeve, čime oslobađate prostor za ono što je stvarno značajno. Reći ne nije čin sebičnosti, to je čin jasnoće. Izvršenje. Stvarajte rutine koje podržavaju vašu esencijalnu misiju. Jednom kada ste identificirali esencijalno, važno je stvoriti sustave i rutine koji vas podržavaju. To može uključivati jednostavne dnevne navike poput vođenja dnevnika, blokiranja vremena za duboki rad ili prakticiranja zahvalnosti. Automatiziranje određenih zadataka omogućava vam da se fokusirate na ono najvažnije. Jednostavne rutine mogu vam pomoći da budete dosljedni u svom fokusu na bitno. Automatizirajte ono što možete i usredotočite se na male korake koji vode do velikih rezultata. Kako primijeniti esencijalizam u životu? Primjena esencijalizma nije jednokratna akcija, to je svakodnevna praksa. McKeown predlaže sljedeće strategije za trajnu promjenu. Primjena esencijalizma zahtijeva disciplinu i svjesnost. Evo nekoliko konkretnih koraka. Postavljajte prioritete. Svaki dan odaberite jedan najvažniji zadatak i završite ga prije svega ostalog. Prakticirajte minimalizam. Uklonite stvari, obaveze i odnose koji vas iscrpljuju bez pravog razloga. Odvojite vrijeme za razmišljanje. Blokirajte vrijeme u rasporedu za planiranje i introspekciju. Zaključak. McKeownova knjiga nas podsjeća da je život prekratak da bismo ga proveli baveći se nevažnim stvarima. Esencijalizam je alat koji nam pomaže prepoznati što je doista važno i posvetiti tome našu pažnju. To nije samo metoda upravljanja vremenom. To je filozofija koja može transformirati svaki aspekt vašeg života. Esencijalizam je alat koji može transformirati vaš život. Umjesto da se iscrpljujete radeći sve, fokusirajte se na ono što donosi stvarnu vrijednost. Greg McKeown nas podsjeća da smo mi ti koji kontroliramo kako koristimo svoje vrijeme i energiju, ali samo ako smo dovoljno hrabri da biramo esencijalno i odbacimo nebitno. Ako vam se ovaj sažetak svidio, ne zaboravite lajkati video, podijeliti ga i pretplatiti se na naš kanal. Svaki tjedan donosimo vam sažetke knjiga koje mijenjaju život.